iako volim pripremati sve vrste kolača, nekako su mi najdraži oni kolači koji budu relativno brzo gotovi, s kojima nema previše komplikacija i nekakvih 100 koraka izrade. I zato ćemo danas i napraviti baš jedan takav, i to onaj fini kolač sa jabukama, bademima i puding kremom. U ovom ćemo kolaču imati nekoliko različitih koraka, prije svega skuhat ćemo kremicu koju ćemo prohladiti, onda ćemo jabuke fino izblendati, usitniti, napraviti biskvit, sve to onda lijepo složiti u lim za pečenje i sve u jednom ispeći. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Kao što rekoh, za ovaj kolač prvi korak nam je priprema puding kreme, pa zato pripremite jednu posudu u kojoj ćemo kremu skuhati. U posudu odmah ulijemo jedan dio predviđene količine mlijeka, a malo mlijeka ostavimo sa strane. Vatrica neka vam bude onako mala, tiha, kako ne bi to mlijeko prebrzo prorilo, jer dok se mlijeko zagrijava, mi idemo pripremiti puding. Puding od vanilije nam treba jedna cijela vrećica, šećer dodamo i sada samo to skupa spojimo i svemu tome dodamo onu preostalu količinu mlijeka. I čim nam je ovo mlijeko u posudici za kuhanje zavrilo, ovaj puding koji smo razmutili sa mlijekom i šećerom jednostavno ulijemo i uz miješanje ga skuhamo. Kada nam je puding kuhan, na kuhanje jako brzo, dok u još vrelo, dodamo mileram ili kiselo vrhnje. I sve dobro spojimo s pjenjačom, kako bi se onako lijepo ili mileram ili kiselo vrhnje spojilo sa pudingom. Mileram, ako stavljate, mileram je onako malo blažeg okusa, nije toliko kiselo. Kiselo vrhnje, naravno, malo je kiselije. Ali i jedna i druga opcija je sasvim u redu. I upravo to što smo to dodali u puding, učinit će ovu kremu sasvim posebno, onako finog, jednog svježeg okusa, slično kao cheesecake kad radite. Dobro sve skupa, znači ovako izmiješamo i spojimo kako bi postalo fino i kompaktno. Ovu kremicu sada moramo prohladiti, ne mora biti hladna skroz do kraja, ali da bismo mogli s njom nastaviti raditi kolač, treba biti barem onako sobne temperature i mora biti malo samo gušća od ovoga i zato ću je sada rashladiti. Znači, puno će se brže ohladiti kremica ako je prebacite u posudu u kojoj se ona nije kuhala. Jer naravno, posude u kojima se kuha, evo kao što je ova moja, imaju duplo dno i dosta dugo zadržavaju toplinu. A u ovom slučaju, to nam nije opcija. Moramo je rashladiti što prije kako bismo što prije mogli ići dalje na posao. E sad, radimo puding kremu, a znate i sami puding kada kuhamo, on se voli se uhvatiti korica na njemu onako prilikom hlađenja i zato ćemo ga ovako prekriti ovom prijanjajućom prozirnom folijom kako se od gore ne bi napravila korica prilikom hlađenja. Možete, ako nemate ovo pri ruci, možete rashladiti kremicu uz stalno povremeno miješanje, ali evo i ovo je dobra opcija. To je to, kremica će nam se ovdje lijepo prohladiti, a mi idemo na drugi korak pripreme ovog finog kolača. Drugi dio pripreme kolača je priprema jabuka. Ovo je jedan fini kolač sa jabukama, jabuke nam idu u biskvit. I zato ćemo jabuke oguliti, narezati na manje komade i naribati ili na sitni ribež ili ovako u multipraktiku. Bitno je da nam jabuke nisu jako, jako krupno naribane. Jabuka količina koju ja koristim ovdje, kao i sve druge količine za sve što koristim u receptu, napisat ću vam dolje u opisu ovog videa. Jabuke vam je dobro vagati kada ih ogulite i narežete. Naravno i kada ih očistite od koštice, naravno da će biti puno teža jabuka ako je samo onako cijelu stavite na vagu. Idemo ih usitniti. Naribane jabuke, ako su onako pustile puno tekućine i soka, dobro je malo onako rukama ocijediti kako nam ne bi pustile previše tog soka unutar biskvita. I pomiješati ih sa šećerom. Koliko ćete šećera staviti u jabuke, ovisi o tome koju vrstu jabuka imate. Imamo kiselije jabuke, imamo slađe jabuke, pa ako koristite one kiselije, onda je dobro staviti više šećera. A naravno, ako su slatke već same po sebi, šećer možete potpuno izbaciti. Šta se najljepše ljubi sa jabukama? Pa cimet. Evo ga ovdje. Cimeta opet možete staviti proizvoljno. Ako ga ne volite, uopće izbacite ga, ali jako fino paše u ovom kolaču. I kada smo dodali i šećer i cimet, lijepo to ovako spojimo sa naribanom jabukom. Sada nam je na redu priprema biskvita. Za biskvit nam trebaju
zlatoći za biskvit i samo dva jaja. Kako bi nam biskvit bio što rahli, a radimo ga od dva jaja i sa dosta onako teških ostalih namirnica, razdvojit ću bjelanke i žumanjke. Znači u jednu posudu bjelanci, u drugu posudu žumanjci, što znači da ćemo bjelanke posebno izraditi u čvrsti snijeg, a od svih ostalih sastojaka pomiješati i snijeg dodati onda na kraju. Odvojenim žumanjcima dodamo šećer i krenemo miksati kako bi se žumanjci spojili prvo sa šećerom, a onda ćemo polako i sve ostalo. Kako bismo lakše mutili i miksali, odmah ćemo dodati i ulje. I preostali šećer. Sada ćemo dodati polovicu predviđene količine mlijeka. I počnemo dodavati na izmjence brašno sa praškom za pecivo i jednim malim prstohvatom soli. I na samome kraju svemu ovome što smo omutili dodamo čvrsti snijeg od bjelanjaka i sada ga fino onako lagano ručno umiješamo i na ovaj način ćemo postići da nam biskvit kada se ispeče bude onako ljepši i rahliji. I na samome kraju dodamo ove fine začinjene jabuke i isto ćemo ih polako ručno umiješati. Sada kada smo sve komponente pripremili, pa vrijeme je da ispečemo ovaj kolač. Pripremite si lim za pečenje, nekakve srednje veličine, može to biti možda i okrugli lim, recimo za torte kalup, pa ćete onda dobiti i okrugli kolač u obliku torte. Ja ga najčešće radim ovako. Pripremljenu biskvitnu smjesu sa naribanim jabukama izlijemo u taj lim za pečenje, a lim je najbolje obložiti papirom za pečenje jer se tako neće ljepiti prilikom pečenja. Biskvitnu smjesu lijepo ravnomjerno rasporedimo preko cijele ove površine kako bi vam i kolač prilikom pečenja bio svuda jednake debljine. Preko cijele površine kolača ravnomjerno rasporedimo bademe u listićima. I možete sad primijetiti kako je ova moja biskvitna smjesa prilično onako svjetlo smeđa. To vam je zato tako što sam stavila dosta cimeta. Znači, ako ovaj kolač budete radili bez cimeta ili sa nešto manje cimeta, onda će vam jednostavno biskvit biti svjetliji. Zato nemojte da vas to zbuni. Ohlađenu kremicu sada ćemo prebaciti u vrećicu za ukrašavanje. Najlakše je to ovako napraviti, znači vrećicu staviti u nekakvu veću, višu posudu i okrenuti je ovako malo naopako sa vanjskih strana jer će se tako puno lakše ova krema transportirati u nju, a da ne ispravljamo sve onako okolo. Kada smo to napravili, vrećicu ćemo lagano ovako zatvoriti, malo protresti kako bi nam kremica pala dolje. I sada sa ovom vrećicom za ukrašavanje radimo ovako unakrsnu jednu mrežu od kreme preko cijele površine ovog našeg biskvita. I sada kada smo kolač ovako lijepo ukrasili sa ovom finom kremom, ide na pečenje. Pečnica vam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i pečit ćemo ga nekakvih 35 do 40 minuta. Naravno sve ovisi o tome koliko imate jaku pečnicu, moguće je da će kolač biti gotov već nakon pola sata. Znači svakako nakon pola sata dođite provjeriti kolač, ako se gore uplatila onako lijepa korica, ako je ova kremica čak onako malo potamnila, znači da je gotovo. I evo ga, naš je kolačić pečen. Lijepo se to zapeklo, miriši predivno i prije nego što krenemo na kušanje moramo ga malo rashladiti. Iako ovaj kolač se može jesti i topli, naravno da smo znali navaliti i pojesti pola lima ovog kolača onako dok je još bilo vruće pa spržiti jezik, ali ima jednu posebno onako finu aromu kada odstoji i kada je potpuno hladan. Netom prije posluživanja za još bolji efekt dobro je posipati kada sam malo onako šećera u prahu i to ćemo baš dati onako
jednom poseban fini izgled. Iako ovo će jako lijepo i efektno izgleda i ovako. U stvari mi smo ovu kremicu od pudinga mogli onako premazati samo od gore pa ispeći. Ali zašto bi napravili tako nešto obično kad možemo napraviti evo ovako fino i šarati i onda dobijemo ne samo finu slasticu, nego i oku ugodno. Ljudi dragi, ja se nadam da vam se ovaj recept svidio. Sezona jabuka je u tijeku, uberite par finih sočnih plodova, napravite ovaj kolač, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo i naravno budite uz recipeciji neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se! Thank you.